Bilo je riječ o štrajku i razgovarali smo o tome. Vi znate da je vlada danas donijela odluku, ispričavam se, to sam zaboravio reći, donijeli smo odluku da se štrajk više neće plaćati, znači onaj ko bude štrajk, koji je štrajkao neće dobiti više kao do sada, neće biti toleriran taj dio. Ja ovim putem još jednom pozivam naravno i sindikate i tu je ministar Prelevica otvorena za razgovor. Mislim da ona ponuda koju je u najboljoj vjeri i gledajući sve mogućnosti koje su nam na raspolaganju, da se od 1. siječnja, odnosno već je sad primijenio, vi znate da je došlo do ugovora sa svim reprezentativnim sindikatima, da je došlo do povećanja plaća svima, to se primijenilo i na ove ljude koji zastupaju ovaj sindikat, odnosno ljude koji rade u pravosuđu, tako da bi po tom jednom novom izračunu i novim koeficijentima došlo do dodatnog povećanja koji bi išli sa 1. siječnja i ja zaista pozivam na razum, pozivam na, ne na kompromis, nego naravno da se razgovorom takve stvari pokušaju dogovoriti. Mislim da je ovo jedan dobar prijedlog, tako da bilo kakvo inačenje i bilo kakav neprihvaćanje jedne dobre ponude, mislim da nije dobro. Ministar? Zaista zadaje glavobolju svim građanima i cijelom sustavu. Koji su danji koraci ako oni nastave sa štrajkom? Niste li govorili o tome i što je zaključeno? Vlada je donijela odluku, vidjet ćemo kako će se stvari dalje odvijati, ja očekujem da će do razgovora početkom tjedna ponovno doći, da će se sjesti za stol i da će se naći određeno rješenje. Tu treba gledati stvari šire. Ne možemo, ako je došlo do dogovora sa reprezentativnim sindikatima i mislim da je to bio dogovor, dobar sporazum, dobar dogovor, da se sada traži nešto više, dodatno i tako dalje, jer time ćemo cijeli lanac i sve skupa ćemo onda i sve one koji su se dogovarali i ustrajno radili na tom dogovoru i mi poremeti. Tako da tu stvari treba gledati šire, ne možete gledati samo ovaj dio pravosudnih djelatnika za koje ja isto tako i svi smatramo da imaju niža primanja. U konačnici vlada je išla u dogovor sa sindikatima da se te plaće povećaju i da ta plaća bude veća i njima. Tako da oni su sad primili regres i primili su plaću već 40 dana za vrijeme njihovog štrajka. Ja mislim da je ovo jedan razumni prijedlog i ja ih pozivam još jednom da sjednu i razgovaraju i da se nađe.